Danas smo ovdje u Dubrovniku, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Promoviramo hrvatske proizvode kroz našu akciju Doručak hrvatskih farmi. Doručak je najbitniji obrok tokom dana i mislim da nema ljepše nego ga započeti sa proizvodima sa hrvatskih farmi, za koje ja osobno jamčim da su iznimne kvalitete, da su zdravstveno ispravni i najkvalitetniji mogući koji se mogu nabaviti na hrvatskom tržištu. Doručak s hrvatskih farmi je dio promotivnih aktivnosti koje Ministarstvo poljoprivrede provodi u suradnji s Hrvatskom poljoprivrednom agencijom u promociji hrvatskih poljoprivrednih proizvoda i ovo je događanje koje želimo organizirati u svakoj hrvatskoj županiji. Ovo je zamišljeno da promovira male proizvođače. Veliki imaju i dovoljno novaca i dovoljno mogućnosti za reklamu. Mislim da bi se trebalo koncentrirati na male proizvođače. Sa kupovinom hrvatskih proizvoda potičemo razvoj hrvatske poljoprivrede i pomažemo hrvatskom seljaku, hrvatskom poljoprivredniku u boljem plasmanu svojih proizvoda. I da isto tako šaljemo poruku da kupovinom ovih proizvoda kupuju svježi proizvod koji je proizveden u njihovom susjedstvu. Mislim da je ovo odlična ideja, posebno da se doručak hrvatskih farmi održava u prvom redu u turističkim prostorima, da se promoviraju proizvodi hrvatskih proizvođača, poljoprivrednika. Dakle, jedinstvena poruka sa ovih događanja je kupujte hrvatske proizvode, kupujte svježe proizvode, dokazane sljedivosti i kvalitete.